Što ako je sve u što ste vjerovali kao dijete stvarno? Ej! Vidi. Ona je savršeni izbor, obećajem. Jel te uopće vidjela? Malo je falilo. Što to radiš? Nemoj to raditi. Ne. Hej! Ojoj. Svaštaonice Johna Krasinskog. To je sve tako uzbudljivo. Što se događa? To je savršeno razumljivo pitanje obzirom na... Ja sam Ip. Kužiš? Imaginarni prijatelj. Naša djeca su odrasla. Zato trebamo novu. Možeš spasiti sve nas. Koga to vas? I nemoj reći Ipe. Pusti ga da kaže ili će mu glava stvarno eksplodirati. Dobro. Ipe! Hvala ti. Jesi li spremna za ovo? Tko zna što se krije iza ovih vrata? Sljedeće godine I mi moramo pomoći? Da, moramo. zakoračite u svijet u koji morate vjerovati da biste ga vidjeli. Već sam ti rekao, obuci hlače i izbezumljuješ sve oko sebe. Imaginarni prijatelji. Nemoj, ne gledaj ga u oko. Ko je oko? Ma dobro, znaš u koje. Hvala ti što ovo radiš. Puno mi to znači. Samo u kinima 2024.